Grad Osijek kao i ranijih godina osigurao je iz gradskog proračuna sredstva za poklon paketiće za svu djecu iz obitelji korisnika socijalnog programa grada Osijeka, djeca do 15 godina starosti i djeca iz udomiteljskih obitelji sa područja grada Osijeka dobit će paketiće u vrijednosti 300 kuna, 200 na kartici ZABE, a 100 kuna u slatkoslanom programu. Nažalost, evo, specifični uvjeti, epidemiološka situacija ne dozvoljava nam da organiziramo kulturno-zabavni program za djecu, ali paketiće ćemo podijeliti sukladno preporukama nacionalnog stožera, poštivajući sve uvjete roditeljima, a nadamo se da će djeca biti radosna i vesela, da će im se osigurati ono što im je potrebno, a ovom prilikom iskoristit ćemo priliku i svima poželiti ugodne, blagoslovljene božićne blagdane i svako dobro u 2021. godini.